Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Većina vijećnika u Skupštini Osječko-baranjske županije prihvatila je rebalans proračuna za tekuću godinu. Riječ je o redovitom usklađivanju unutar županijske blagajne, rečeno je na sjednici, nakon kojih je planirani proračun od 1.564.000.000 kuna smanjen za 54 milijuna. Većina vijećničkih pitanja u uvodnoj točki sjednice odnosila se na pandemiju i aktualnu situaciju u našoj županiji. Odgovarajući na upite, župan Ivan Anušić rekao je kako županija sprema novi set mjera kako bi pomogla gospodarstvenicima na svom području, za što je osigurano 5 milijuna kuna. Jedno od pitanja odnosilo se i na smjene direktora Županijskog zavoda za javno zdravstvo i ljekarni Osječko-baranjske županije, no nije riječ o nikakvoj izvanrednoj situaciji, već o isteku mandata. Održana je i sjednica Gradskog vijeća grada Osijeka. Na dnevnom redu, ovoga puta bez aktualnog sata, nalazio se i prijedlog izmjene i dopuna proračuna grada Osijeka za 2020. te projekcije za 2021. i 2022. godinu. Ovogodišnji proračun, prvotno planiran na 812 milijuna kuna, nakon današnjeg trećeg rebalansa iznosi 765 milijuna kuna. Kako početkom godine, kod donošenja nacrta proračuna nitko nije mogao znati za pandemiju, ukupno smanjenje za nešto manje od 6%, protumačeno ipak kao dokaz realnih planiranja i znak dobrog upravljanja unatoč teškoćama. Oporba pak stanje vidi kao krizno upravljanje. Na kritike kako obećani projekti nisu realizirani, poput obnove kupališta Copacabana ili gradnje centra za posjetitelje u Tvrđi, vladajući su ponovili kako se niti jedan projekt ne otkazuje, nego se neki prenose u iduću godinu, što ima veze i s rokovima natječaja i raskorakom u raspisu poziva. Rasprava je završila s 19 glasova za i 15 protiv. Jednoglasno su pak prihvaćeni prijedlozi ovogodišnjih laureata za predstojeću dodjelu javnih priznanja grada Osijeka. Najviše priznanje, počasni građanin, bit će dodijeljeno vlasniku nogometnog kluba Osijek, Lorincu Mesarošu, za jedinstven doprinos razvoju i napretku sporta grada Osijeka. Novi neželjeni rekord u Hrvatskoj, ali i Osječko-baranjskoj županiji, u kojoj od 556 testiranih uzoraka u posljednja 24 sata čak 333 bilo pozitivno na koronavirus. Daleko najviše u Osijeku 164, a dvoznamenkaste brojke zabilježene su i u Valpovu s 30, Đakovu 25, Belišću 15, Donjem Miholjcu 14, Koški 12, u Bizovcu s 10 novo oboljelih osoba. Preminula su 4 muškarca, 2 iz Osijeka te po jedan iz Đakova i Laslova, kao i ženska osoba iz Ledenika. Na liječenju se nalazi 213 osoba, od kojih je 37 na respiratoru. Prije nešto manje od 2 sata vlada je predstavila nove mjere koje na snagu stupaju u subotu te traju najkraće do 21. prosinca. Pa se tako na više od 3 tjedna zatvaraju svi kafići i restorani, teretane, fitness centri, kladionice, automat klubovi, kasina, a obustavlja se i rad u kulturi te sajmovanje. Zabranjuje se i prodaj alkohola od 22 sata do 6 sati ujutro. Dopušteni su događaji s najviše 25 ljudi na javnim i 10 ljudi na privatnim okupljanjima, a sva javna događanja moraju završiti najkasnije do 22 sata. U potpunosti se obustavljaju svadbene svečanosti, a pogrebi i misna slavlja mogu se održavati uz maksimalno 25 prisutnih osoba. Vozila u javnom prijevozu mogu se koristiti do najviše 40% kapaciteta. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava obišao je danas građevinske radove na rekonstrukciji i uređenju radničkog doma u Borovu naselju, kojeg čini prizemlje i 3 etaže s ukupno 6.964 m², a u kojem će se po završetku radova smjestiti veleučilište Lavoslava Ružičke. Izgradnja i funkcionalna prenamjena radničkog doma jedan je od kapitalnih projekata iz intervencijskog plana grada Vukovara, ukupne vrijednosti gotovo 60 milijuna kuna. Građevinski radovi na radničkom domu u Borovu naselju traju već nešto više od mjesec dana, a procjenjuje se kako će biti gotovi za 20 mjeseci. Kada se dosadašnja zgrada veleučilišta Lavoslava Ružičke oslobodi, u nju bi željeli smjestiti policijsku postaju kako bi sve državne institucije bile smještene u Županijskoj ulici, zaključuje Penava.
Nogometaši osječkog prvoligaša nastavili su neprekinuti bodovni niz pod trenerskim vodstvom Nenada Bjelice. U zaostalom susretu devetog kola prve HNL, bijeloplavi su u Puli uvjerljivo pobijedili domaću Istru rezultatom 4-1. No Puljani su poveli, već u sedmoj minuti, pogotkom Osijekovog napadača na posudbi Josipa Špoljarića. Bijeloplavi su poravnali pogotkom Argentica Mireza u 31. a u vodstvo su prešli u 45. minuti pogotkom slovenskog reprezentativca Damjana Bohara iz 11 terca. U nastavku su Osječani učvrstili vodstvo i osvajanje tri nova boda pogocima Žapera u 69. i Ercega u 75. minuti. Osijek se snova tri boda na vrhu prvoligaške ljestvice izjednačio s Dinamom s osvojenih 26 bodova, no Zagrepčani imaju utakmicu manje. U većem dijelu zemlje i sutra će biti umjereno do pretežno oblačno uz niske oblake u unutrašnjosti zemlje, gdje će biti i magle, mjestimice i uz rosolju. Vjetar će diljem zemlje biti slab. Jutarnje temperature zraka na kopnu od minus 3 do 0, a najviše dnevno u predjelima s maglom i niskim oblacima između 1 i 4 Celzijeva. Pratili ste vijesti i ostanite uz TV Repliku. Vidimo se ponovno u Dnevniku u 18 sati.